Nakon šest godina uzastopnog gospodarskog pada ove godine zaustavljen negativan trend. 2015. godina je laganog oporavka. Ipak u Hrvatskoj gospodarskoj komori očekuju probleme na tržištu rada i u 2016. Hrvatska je u tom segmentu na začelju Europske unije. Loši su od nas uglavnom samo Grci i Španjolci. Hrvatska ima povijesno, odnosno rekordno niski broj zaposlenih, vrlo visoko stopu nezaposlenosti Veliki je problem javni dug koji od 2008. naglo raste. Dosegao je 90% BDP-a što dovodi do gorućeg pitanja generiranja novih vrijednosti. To je poljuljalo povjerenje investitora, a lošiji su od nas tek Grčka i Cipar. Dovoljno je uznemirujuć podatak kako od 143 analizirane države svijeta samo četiri prema sve tri najvažnije svjetske agencije za dodjelu kreditnog rejtinga imaju negativan izgled. To su Libanon, Finska, Bahrein i Hrvatska. Ipak nije sve tako sivo. Osnovni indikator je relativno dobra situacija vezana uz turizam, dakle rekordna turistička sezona, blagi oporavak potražnje, dakle lagani oporavak plaća, dakle 2015. je prva godina nakon nekoliko godina u nizu kad su plaće realno, realno padale i također doprinos nekakvom rastu je i sa strane relativno niskih cijena nafte što doprinosi i povećanju osobne potrošnje. Od iznimne važnosti povezati potrebe gospodarstvenika s obrazovnom strukturom stanovništva kao i spriječiti odlazak mladih kadrova uvodeći mjere koje će u Hrvatskoj zadržati stručnjake koji mogu doprinijeti gospodarskom oporavku.